da će njihov život na ovome svijetu biti pun problema, a pogotovo što je još teže i sa dalekosežnijim posljedicama jeste da na budućem svijetu će biti u vječnoj patnji i vječnoj kazni, što je mnogo teže, mnogo opasnije i naravno za svakoga pametnoga upozorenje da treba da promijeni nešto u svome životu. Pokušat ćemo u narednom izlaganju istaći mišljenja ljudi koje susrećemo svakodnevno na ulici, sa kojima razgovaramo na sjelima, šta oni misle i kako razmišljaju, to jest šta za njih predstavlja sreću i zadovoljstvo. Ima oni koji misle da je najveća sreća u imetku. Ako imaš puno novca, ako imaš imetka, dobro imanje, dobru kuću, stan, auto, dobro, dosta novca na banci, mnogi misle u tome je sreća i zadovoljstvo. I oni koji imaju manje novca kažu, kad bih imao puno para, ja bih bio najsretniji, misleći na taj način na one ljude koji mogu sebi priuštiti određene stvari koje on još uvijek ne može da dokuči. Međutim, istraživanja su pokazala i razgovor sa ljudima kojima je Allah dao imetak, a koji su daleko od vjere, da je u stvari imetak za njih noćna mora, izuzetno veliko opterećenje i nešto što umjesto da unese sreću u njihov život, u stvari unosi veliku tugu, zabrinutost, jer prije svega problem je kako steći imetak, kako ga što više nagomilati, i mnogi rade danonoćno da bi što više sakupili od dunjaluka. Nakon toga problem je kako osigurati taj imetak da ga neko ne ukrade ili ne otuđi, pa mnogi onda ogromne novce plaćaju na osiguranje, na ugrađivanje određenih alarma, na čuvare koje angažuju da bi čuvali njihov imetak. I mnogi umiru krajnje nesretni, jer u konačnom ne nose sa sobom u kavur ništa osim svojih djela, a imetak ostade drugima da u njemu uživa ili da ga koristi ili da se među nasljednicima podijeli. A čovjek koji je godinama radio, trudio se, sakupljao, brinuo se o imetku, na kraju je nesretan, umro. Jedan od jasnijih primjera jeste i glumica i izuzetno bogata žena iz Amerike, koja je Onassis, koja je imala, neki kažu da ni sama nije znala koliko imetka, ali je interesantno i indikativno da je pronađena mrtva u svome stanu, sama na kraju svoga života, dakle daleko od topline jednog lijepog doma, daleko od brige bližnjih ili bilo koga sa kime bi ona mogla da podijeli te posljednje ovo svjetske trenutke. Jedan lijep primjer nam govori isto tako kako je narod ili muslimani na području Bosne i Hercegovine, Sandžaka i ovih prostora koji su za nas poznati, kako su muslimani bili sretni, zadovoljni, sa osmijehom na licima, iako su imali malo imetka, a imali su puno djece. Očito da je zadovoljstvo bilo prisutno u njihovim srcima i da upravo kroz to zadovoljstvo koje su imali, Allah je dao da su onda bili i imućni ili bogati. A danas živimo u vremenu kada su kuće lijepo opremljene, kada su stanovi lijepo uređeni sa dosta namještaja, ali ljudi su poprilično nesretni, zabrinuti. Danas svi imaju odvojeno krevet, imaju odvojeno sobe, djeca, ali nisu tako sretni i zadovoljni kao što su nekada bili, što nam sve ukazuje na pomanjkanje vjere, pomanjkanje oslonca na Allaha dželešanuhu, iskrenosti na tom putu, što je uzrokovalo da su ljudi danas tako nesretni. Pripovijeda se da je jedan čovjek živio
tako što je svakog dana odlazio u šumu, nasjekao naramak drva koje bi ponio na svojim leđima, prodao u čaršiji i za taj imetak koji je zarađivao drva kupovao je svojoj porodici osnovne potrepštine i svaki dan je sretan i zadovoljan radio svoj posao. Njegov komšija koji je bio daleko boljeg stanja imovinskog odluči sa svojom hanumom da mu pokloni pola čupa zlatnika. Kaže, kad su tako radiše, kad su tako sretni i zadovoljni i na komšiluku lijepi i fini, ja ću im pokloniti ovo u znak naše pažnje prema njima. Kako mu je komšija dao taj čup, primijetio je da već ovaj prijašnji siromašak nije tako sretan i zadovoljan. Radi još više nego što je ranije radio, ali nikako ne vidi na njegovom licu sreći i zadovoljstvo. Pa ga upita vlasnik zlatnika, kaže, što si tako nesretan, promijenio si mi se nešto. A on njemu vraća čup, kaže, evo tebi tvoj čup sa zlatnicima, jer si mi više donio brige kako da ga sad napunim do vrha. Onako ja sam bio sretan i zadovoljan da nemam ništa od imetka, nego ono što svakodnevno zarađujem, što mi Allah podari. Naravno, ovim ne želimo kazati da čovjek ne treba da se trudi, da radi i da zarađuje, već želimo ukazati na to da nije sreća samo u imetku, da nije sreća samo imati novca, da nije sreća u tome da čovjek stekne materijalno, jer ukoliko bude se usmjerio čovjek da mu materija bude božanstvo koje će obožavati, kojem će najviše vremena posvećivati, kojem će svo svoje vrijeme koje ima na raspolaganju posvetiti, onda će se na kraju razočarati jer će uvidjeti da u tome nije sreća, dakle samo u tome. Naravno, ono što želimo istaći jeste da onaj ko poveže imetak koji mu Allah podari, jer to je dar Allahov, da onaj ko maksimalno radi, ko potrebi svoj intelekt, svoj um, da stiče imetak na halal, na dozvoljen način i da iza toga ga dijeli na Allahovom putu, da pomaže rodbinu, da bude od koristi drugim ljudima, naravno da će takvi biti itekako sretni i zadovoljni, što ćemo na kraju i povezati i istaći. Ima promišljanje ljudi koji kažu da je sreća ukoliko se obrazuješ, pa postigneš zvanje, imaš titulu doktor, dr. Ili magistar. Ako stekneš poziciju u određenim institucijama, da si na primjer doktor u bolnici ili da si direktor u nekoj firmi, da imaš određeno zvanje ili poziciju. Jedna doktorica, a ono što vrlo često gledamo i na televiziji kroz sudbine raznih ljudi, jeste da su osobe koje su upravo na tako visokim položajima u biti krajnje nezadovoljne i nesretne. Jedna doktorica je kazala, evo dajem vam i svoj mantil na kojem mi mnoge žene zavide i svoje zvanje doktorice, sve vam poklanjam, samo dajte mi muža i dajte mi dijete koje će me zvati mama. Interesantno je promišljanje ove doktorice koja je napisala svoju biografiju i život, gdje je ona godinama studirala, učila, nakon toga bila na specijalizacijama i dok je sve to postigla, prošlo je vrijeme kada bi se ona mogla udati, zasnovati svoju porodicu, imati svoje dijete. Mnoge žene su joj zavidjele, jer doktorica biti nije lahko i nije mala stvar, ali doktorica koja propusti sve ono o čemu smo sada spomenuli, da oformi svoju porodicu, da ima svoju djecu i muža svoga i da tu dokaže i pokaže da može biti uspješna sve to organizovati, evo vidite kako je na kraju doktorica kazala, dajem vam sve ono na čemu mi zavidite, samo dajte mi muža i dijete koje će me toplim riječima zvati mama. Mediji itekako danas zloupotrebljavaju poziciju svoju, pa onda sa puno blještavila predstavljaju određene pjevače, glumce, sportiste i mnogi onda uzmu sebi za idola, bilo da je